Utrešte je predimno oblačno i suho sa slab dažd v severnata i južnata časna stranata. Vjatarot šte je slab do umeren zapaden i jugozapaden. Minimalnite temperaturi šte se dvižat mežu 0 i 6, maksimalnite od 11 do 16 gradusa. V Caribrod utrešte je promenljivo oblačno. Vjatarot šte je umeren istočen i jugoistočen. Minimalnata temperatura 1, maksimalnata 14 gradusa. Promenljivo oblačno i suho vremen i očakva i v srijada. Следващите дни ще бъде променливо средуване на слънчеви и облачни периоди на места с краткотрайни валежи. Максималните температури ще са от 11 до 19 градуса. От неделя температурите ще се понижат.